A sada ti kažem, zaručnice moja, ljubljena, ne boj se, ti nećeš umrijeti, premda su te zrake mojega pogleda ranile i osjećaš se klonulo, jer ja koji sam život, sada te čvrsto držim i neću te pustiti da odeš. Vidiš li? Zima je prošla, kiše su prestale i nestale, cvijeće niče na zemlji. Došlo je vrijeme svatovskih obreda. Nisi li znala da si kraljevskog roda i da te tvoj kralj čeka? Zaljubljenu svoju zaručnicu, pogledao sam u dar svojih ruku. Pogledao sam u sebe samoga, u tebi, i ono što vidjeh veseli me. Pogledao sam još jednom na ono što je sada moje vlasništvo, moj vinograd, moj vrt. Pogledao sam na svoje sjeme, kost svoje kosti, tijelo svojega tijela. I premda sam pogledao na ranu koju ti je moja velika ljubav nanijela, koja te natjerala da se uzdigneš u najviša nebesa, radovao sam se tomu cvijetu, stalnom znaku svoje ljubavi koji sam ostavio na tebi. Ta rana znak je obećane zemlje, otkriće bisera. To je znak moje preobilne ljubavi, znak tvojega uskrsnuća, znak praznoga groba. Ono što tvoje oči sada gledaju pred sobom jest krijepost na svojemu prijestolju. Ljubljeno i mirisno ulje mojega srca, moje golemo prijateljstvo zasladit će i utješiti tvoju dušu. Napokon vjenčani. Dođi sada u moj zagrljaj i razmišljaj o svojoj svjetlosti, mojemu srcu, mojemu bogatstvu, mojemu milosrđu, koje obogaćuje i osvjetljava tvoju dušu, koja postaje veća od svih kraljeva i njihovih kraljevstava. Odsad će tvoja jedina ambicija u mojoj nazočnosti biti vapaj za druge, prinošenje usrdnih molitava za njihove grijehe. Sjedinjena sa mnom, bit ćeš ispunjena duhom razumijevanja i na ovaj ćeš naraštaj prosipati riječi mudrosti. Zatim još uvijek počivajući u mojemu zagrljaju u svitanje, ti ćeš svim svojim srcem pribjeći onomu koji te je stvorio. Zahvaljivat ćeš Bogu koji te je namirisao smirnom. Kraj mene i u mojemu zagrljaju rasćeš čestito u nakani i u učenju. Promišljat ćeš o svim mojim skrivenim tajnama i o anđeoskoj krijeposti bestrasnosti. A onda tu i tamo ja ću te slati u svijet da bi pokazala pouke koje si primila. Oblikovana sada u mojemu srcu, zadobit ćeš novi duh. Moja će ti volja biti pokazana i ti ćeš znati što je dobro. Jer ja ću biti tvoj vođa. Ja i ti bit ćemo partneri. Zato uđi u partnerstvo sa mnom, da idemo zajedno u krajeve podzemlja k onima koji propadaju u bezdan i izbavimo ih. Tako da me i oni u svoje vrijeme upoznaju, mene, svojega Boga. Vidiš, ja ću učiti svoju golubicu da se vine u oblake, namirisavši narode. I tvoje će usne, s još uvijek kapajući melemom i smirnom mojega zagrljaja, pjevati tvojim građanima ovu božansku odu, bez obzira na boju ili rasu. Tvoje će usne, ovlažene milošću, pjevati u suglasju s cjelovitošću i religijom i u skladu s božanskim zakonom ljubavi i otkupljenja. Dok pomazuješ građane melemom i smirnom, ti ih opskrbljuješ iz nebeskih pričuva. Stvorenje, ja sam te stvorio da ispuniš svoje srce mojom slatkoćom i mojom božanskom ljubavlju. Ja sam pomazao tvoje srce dahnuši u tebe i načinio ga takvim da bi moglo sadržavati i održavati uzvišenu ljubav i slatkoću mene samoga. Jer moja ljubav bolja je nego sam život. Ja nikada ni jednom srcu ne uskraćujem tu radost sebe samoga. Jer imajući mene u svojemu srcu, bez ikakva tvojega ustezanja, duhovna utjeha postaje tako utkana u tebe, da tvoje srce dobiva sve više od moje slatkoće, od moje ljubavi i od moje božanstvenosti. Vodite tako strunama ljubavi na sinovsku stazu, da vladaš sa mnom, svojim kraljem. Vladanje sa mnom odjenut ćete ljepotom moje slave, dok ćete anđeli i cijeli nebeski dvor ogrnuti plaštem moje cjelovitosti, podižući te poput kadionice ispunjene tamjanom, da namirišeš zemlju. No ako nađem mlako srce, koliko god ljubav ili slatkoću sadržavalo pri svojem rođenju, to srce
nikad neće biti kadro okoristiti se mojom nazočnošću. Biće poput probušene cisterne, iz koje stalno curi sadržaj, ne uspijevajući ga zadržati. I koliko god je čovjek punio, uvijek će presahnuti i bit će prazna. Takvo je srce na kraju lišeno te radosti poznate mojim svecima. Zbog manjka vjere i dajući prvenstvo zemaljskim užicima i lagodnim sadržajima radije nego mojemu duhovnom bogatstvu, ta srca, nakon što su bila ispunjena mojom nazočnošću, postupno me gube, baš kao što bi tekućina curila iz napukle cisterne. A Sotona, vidjevši da nema opiranja, obavija ih svojom tamom. Zato ti koji još nikad nisi okusio moju slatkoću, nego si vječno ležao u gorčini žuči, ustani sada i pristupi, jer postoji samo jedna slava, jedna radost, jedan neizrecivi trenutak radosti koji može postati vječan, jedan ushit duše, a to je vidjeti mene i kušati mene, svojega Boga. Da, Vasula, tvoja se duša zapanjila kad sam ti se neki dan milostivo ukazao dok si bila u kontemplaciji o meni. Činilo se kao da se tlo zaljuljalo pod tvojim nogama, kad je moj pogled pao na tebe. Bila si hipnotizirana. Moje ukazanje dalo ti je novi duh i novi život. Moj slatki razgovor s tobom sjedinio te sa mnom. Moj mio miris pomazao te da bi se pridružila procesi mojih anđela i svetaca oko moje nazočnosti i da bi s njima pjevala himan zahvalnosti, navještajući sva moja čuda i čudesa, ljubeći moje nebeske dvore, mjesto gdje moja slava načinila dom.